Povijesni susret Pape Franje i ruskog patrijarha Kirila na Kubi. Govorimo o ekumenizmu, dobrodošli u Globalno. Poglavar Katoličke crkve i moskovski patrijarh, ruski patrijarh, sastali su se na neobičnom mjestu na Kubi. Neke kažu da se takav susret nije dogodio od crkvenog raskola 1054. No teško je to reći jer za veći dio srednjeg vijeka baš i nemamo pouzdanih dokumenata i sigurnih povijesnih podataka. Ako su se možda i sastali, sigurno nisu riješili pitanje crkvenog raskola, a vjerojatno ga neće riješiti niti ovaj susret. Ekumenizam nije novo pitanje, nije nova stvar. Time su se intenzivno bavili posljednja 3 pape. Papa Ivan Pavao II izrazio je svoju veliku želju da dođe u Moskvu. Taj susret pripreman je 20 godina, ali nikad se nije dogodio. Prije nekoliko godina bio sam u Papinskom zavodu za jedinstvo vjere u Vatikanu, gdje se katolička kršćanska crkvena elita Isusovci bavi pitanjem ekumenizma. U sobi za sastanke Papinskog zavoda za jedinstvo kršćana visi ikona rođene braće, svetog Petra i svetog Andrije. Jedan je osnovao crkvu u Rimu, a drugi u Carigradu. Igrom povijesnih okolnosti, 1000 godina nakon smrti dvojice svetaca, dvije su se crkve našle na 2 do danas nepomirena pola iste vjere, katoličke i pravoslavne. Ovo je sjedište Papinskog zavoda za promicanje jedinstva vjere. Odavdje Isusovci, inače elita katoličkih redova, vode inicijative i pregovore s drugim crkvama o ideji povijesnog pomirenja koja se naziva ekumenizam. Zahvaljujući dugom razdoblju odvojenosti, a govorimo o gotovo 1000 godina, stvorene su brojne predrasude, što je dovelo do nerazumijevanja i neupućenosti. Posve je prirodno da je proces zbližavanja dugotrajan. Važno je da s obje strane postoji volja za zbližavanjem i za suradnjom. Organiziraju se susreti na različitim razinama, uzajamni posjeti, teološke rasprave sa svim pravoslavnim crkvama. Iako se izvana ne čini tako, riječ je o velikim pomacima, o neupitnom napretku odnosa. Isus u Gesemanskom vrtu moli svoju glasovitu molitvu da svi budu jedno, ut unum sint. Ako Isus moli da mi budemo jedno, čovjek se pita može li on, koji je druga božanska osoba, moliti nešto što je nemoguće. U čemu to treba biti jedinstvo? Ako mislimo da mi u svemu, ama baš u svemu moramo biti uniformirani, onda to nije ekumenizam i ne želimo to. Jedinstvo u slavljenju svetih tajni, sakramenata, jedinstvo u vjeri. Ekumenizam je katoličkoj crkvi na prvom mjestu, još od vremena drugog Vatikanskog koncila. I tu su obvezu preuzeli svi pape u posljednjih 50 godina. Benediktu XVI. Ekumenizam je prioritet, a svijet istočnih i pravoslavnih crkvi upravo je onaj kojemu je rimokatolička crkva najbliža. Drugi Vatikanski koncil, koji je završio 1965. i definirao modernu katoličku crkvu, ukinuo je stajalište prema kojem su kršćani drugih šizmi krivovjernici. No pravoslavna crkva nije donijela takvu odluku, za nju su rimokatolici još krivovjerni, a na kompleksne odnose uvijek utječe i politika. Za susret dvojice crkvenih poglavara u Moskvi prepreke su veće sa rusko-pravoslavne strane. Patrijarh nema toliki utjecaj na svoje biskupe kao što ima papa, a i ruska pravoslavna crkva više ovisi o državi, tako da mora bolje osluškivati bilo naroda i politike. U tom kontekstu trenutno su najveća prepreka odnosi u Ukrajini. U Ukrajini, osim što se sukobljavaju zapadna i ruska politička struja, sukobljava se i više crkava. Grko-katolička, autokefalna ukrajinska pravoslavna crkva i ruska pravoslavna crkva. U 16. stoljeću pravoslavna je ukrajinska crkva postala grko-katolička, a puno onih koji nisu htjeli prijeći stradalo je. Stoljećima kasnije Staljin je zabranio grko-katoličku crkvu, a dozvolio rad pravoslavnoj. 90-ih su prozapadne narandžaste vlasti grko-katoličkoj crkvi vratili njeno, izazvavši ljutnju pravoslavaca. Ruski patrijarsi smatraju da bi njihov sastanak s papom, dok ovo pitanje nije riješeno, navukao na njih bijes konzervativaca. Dakle, iako bi navodno i moskovska patrijaršija, a još više ruska politika, odnosno Putinova i Medvedeva vlast koja bi to donijelo promidžbene poene, rado vidjela papu u Moskvi, razlozi nedolaska jesu politički, ali dublji. Tako se taj posjet stalno najavljuje i stalno odgađa.
Treba primijetiti da susret dolazi u trenutku kada je Putinovom akcijom na Krimu dio ruskih apetita u Ukrajini realiziran. Rekao sam, zanimljivo mjesto, nije se susret dogodio u Moskvi, nego na neutralnom terenu, na Kubi. Kuba, tradicionalno katolička, koja je poslije došla u rusku sferu, ali ne u sferu pravoslavlja, nego u sferu ateističke, komunističke Rusije, odnosno Sovjetskog saveza. Zanimljivo je kako je uobičajena promjena u starosti zatekla i komunističkog kubanskog vođu Castra, on koji je progonio crkvu 60. godina, 90. ugostio je prvog papu, a pred kraj života okrenuo se kršćanstvu, ne na praktičan način, nego priznavši mu univerzalne vrijednosti. U svojoj biografiji iz 2009. Castro kaže: kršćanstvo nosi humane zasade koji su dali čovječanstvu etičke vrijednosti i osjećaj socijalne pravde. Ako me ljudi smatraju kršćaninom ne sa stajališta vjere, već socijalne vizije, kažem da, ja sam kršćanin. Gledali ste Globalno, vidimo se idućeg četvrtka.